U vijestima u pola sedam pogledajte zašto je propala još jedna investicija na Cetinju, kako Ulcinski stari grad dočekuje glavnu turističku sezonu i hoće li građani Crne Gore ove godine na ljetovanje u inostranstvo. Kako je najbolje odjeljenje u staroj Jugoslaviji 4-5 iz Nikšića postalo tim uspješnih ljudi širom svijeta koji kroz fondaciju pomaže mlade talente u Crnoj Gori. O ovim i ostalim temama opširnije u pola sedam.